Puškar, predstavljam tvrtku Bytelab Grupa. Za razliku od kolega koji su predstavili Smart City iz perspektive korporativnih poduzeća i velikih sustava, mi imamo jedan malo drugačiji sustav. Mi smo jedna mlada tvrtka koja razvija dosta inovativne sustave koje će promijeniti našu svakodnevnicu. To su sustavi iz domene smart meteringa, iz domene pametnog raspolaganja sustavima tipa javnih bicikala i iz domene evidencije svakodnevnog života. U to samo bi spomenuo da ulazi recimo uređaj za kontrolu dijabetesa. Iz naše perspektive sve što su kolege rekli je u potpunosti točno. Ali ono što je pravo pitanje, kada je pravi trenutak za implementaciju Smart City-a? Do prije 5 godina prosječan broj uređaja po čovjeku koji spadaju iz domene Internet of Things-a bio je ispod 0,02 po čovjeku. Do 2020. pretpostavlja se i procjenjuje se da će broj uređaja po čovjeku biti gotovo 8 uređaja po svakom čovjeku na planetu. To znači da u idućih samo 5 godina nas očekuje jedno zbilja intenzivno razdoblje u kojem ćemo se doslovno okružiti sa novim uređajima koje će transformirati naše viđenje svijeta i našu svakodnevnicu. To znači također da pitanje koliko ćemo imati vremena se suživiti sa tim uređajima i koliko zapravo ti uređaji trebaju biti nam nametnuti. To ne znači da ih nećemo prihvatiti, nego pitanje koliko moramo biti svjesni njih. Konkretno, u našem relativno kratkom poslovanju krenuli smo u 3 smjera. Jedan smjer je bio smart metering. Tu imamo razvoj uređaja koji je za smart metering postojeće infrastrukture, riječ je o vodomjerima koji su već postojeći na tržištu. Imamo evidenciju komunalnog otpada koju ćemo naknadno objasniti. Među ostalim, to je jedan takav sustav je implementiran u Dubrovniku, kao što je kolega iz Deutsche Telekoma spomenuo. I imamo projekt sa inozemnim partnerima za pametno praćenje bicikala. To ne uključuje samo iznajmljivanje bicikala i praćenje javne infrastrukture, već uključuje i sigurnost biciklista. Kao što svi znamo, danas je sigurnost jedna od premisa kojima se želimo baviti. Svi govore o vehicle-to-vehicle komunikaciji, znači koja će doprinijeti veću sigurnosti na cestama. Takva priča je rezervirana za korporacije i za kolege iz Ericssona. Mi smo se odlučili posvetiti jednom puno manjem segmentu. Mi ćemo se usmjeriti na vehicle-to-bicycle. Takav život i takva budućnost nas očekuje. Jedino na taj način, kroz idućih 5 godina, ćemo moći doći do brojke od 8 uređaja po korisniku. Ono što ću sad predstaviti je uređaj koji je razvijen u zadnje 3 godine sa našom partnerskom tvrtkom Ecomobile, koji sada doživljava procvat. Znači, do sada smo instalirali samo testne instalacije u nekoliko gradova, dok sada se pokriva sve više i više u potpunosti gradova. Riječ je o sustavu za evidenciju komunalnog otpada koji je kompletno razvijen u Hrvatskoj. Znači, imamo problem. Niko ne želi plaćati paušalno otpad. Zašto bi neko plaćao otpad koji ne generira? Imamo 2 pristupa. Da li ćemo evidenciju uvesti po masi ili po volumenu. Većina naših klijenata i komunalnih poduzeća odlučilo se za implementaciju i evidenciju otpada prema volumenu. Prema tome, napravljen je u potpunosti sustav koji omogućuje identifikaciju korisnika kada je smeće prikupljeno, koji otpad je prikupljan. Korisnik može dobiti uvid u tome da li je njegova ulica obiđena u realnom vremenu, može se zatražiti i slika sa kamiona da li je kanta prikupljena. To je jedan od načina kako ćemo doći do one brojke od 8 uređaja po korisniku. Tu možemo vidjeti od čega se sustav sastoji.
Od kabinskog uređaja, uređaja koji služi na zadnjem dijelu na kamionu za očitavanje i slično. Zasigurno ste se pitali, ok, riješili smo probleme evidencije kanti. To može funkcionirati za kuće, ali kako ćemo za zgrade? Tu problem postoji dosta kompleksni, zato svi znamo da za ulaze gdje imamo više korisnika potrebno je neki drugi pametni način. Naša verzija rješenja tog problema je bila u izradu smart bin poklopca koji dolazi na kontejnere i kao takav svaki korisnik dobiva karticu ili može se i mobitelom autentificirati i može se identificirati prilikom odlaganja otpada. Na taj način pokrili smo i taj segment. Još jedan od zanimljivih stvari koje smo razvili u proteklih 2 godine je smart metering, ali za analogna brojila. Svi znamo da u zemljama u tranziciji, poput Hrvatske, imamo problem da komunalna poduzeća nemaju prevelike resurse za promjenu infrastrukture. Jedna od rješenja kako doskočiti skupoj promjeni infrastrukture koja bi uključivala kompletnu promjenu vodomjera, plinomjera ili električnih brojila je da pokušamo prilagoditi postojeće mirače na novi način, odnosno digitalizirati taj podatak. Naš pristup se sastojao u soluciji koja je uključivala doslovno slikanje postojećeg brojila te transformaciju analognog podatka u digitalnu pomoć u digitalno prepoznavanje slike. Sustav je uspješno implementiran i implementiran je na više od 1500 mjernih mjesta. Ono što bih samo spomenuo da budućnost dolazi. Budućnost dolazi, budućnost je neizbježna i kao takva vjerujem da će nam u potpunosti promijeniti život kroz idućih već nekoliko godina. Bili mi svjesni toga ili ne? Hvala. Bye.